HDZ-ovi jataci predvođeni Sanaderom nemaju mirnoga sna, a nitko od njih navodno ne zna ništa o ukradenih 80 milijardi kuna iz Hrvatske, kazao je Burić. HDSSB dodao je, došao je do krunskih dokaza da su svi znali sve. Pogledajte ove fotografije. Ljudi zajedno. Evo, Kosorica, Barišić, Ivić, Jandroković, čovjek u Sjeni, kamo, gdje mu je bilo mjesto Polančec, je li tako? Pogledajte ovu zagrljenu i zaljubljenu trojku. Iz vremena kad su se održavali izbori za župana, pa evo nesuđeni župan sa svojim tadašnjim voljenim voždom, kaže ništa nije znao. To je vrijeme kad je u Osijek donosio torbe sa onih 300.000 eura. Osim ovih, Burić je priložio i nekoliko fotografija koje, kaže, zorno prikazuju vjerodostojnost tvrdnje premijerke Kosor kako se danas u Hrvatskoj živi relaksiranije. Jer jedna slika govori više od 1000 riječi. Tko može tvrditi da se u Hrvatskoj uistinu ne živi relaksiranije? Sanaderov HDZ je zlo sjeme koje se proširilo u Hrvatskom, a od zla sjemena nikakva dobra ne treba očekivati, kaže Burić. HDZ više ne treba nazivati zločinačkom organizacijom, već zločinačkim holdingom. Oni žive u svijetu u kojem doista nema krize, gladi, siromaštva, a iskaznica HDZ-a je poput cjepiva protiv krize, kaže Burić. No cjepivo, kaže, ima vijek trajanja koji se približava kraju. Ne podupirući bilo kakav oblik nasilja, HDSSB podupire mirne prosvjede s pravom ogorčenih hrvatskih građana. Ali u isto vrijeme ponovno ukazujemo i pripadnicima hrvatske policije da je temeljna uloga policije štititi narod od lopova, a ne štititi lopove od naroda. HDSSB još jednom poziva vladu da odstupi s vlasti i što ranije odredi datum izbora između Hrvatske bez nacionalnog ponosa u EU i Hrvatske s nacionalnim ponosom izvan nje, biramo ovu drugu, kaže Burić. Za ovo se nije ginulo, a sve dok umirovljenici sa svojim bijednim mirovinama budu morali hraniti svoju djecu, HDZ ne treba u drugim strankama tražiti krivca za ono što im se događa, već se samo pogledati u ogledalo, zaključuje Burić.